Bez vode je dakle u Orašcu nekakvih 15-ak kućanstava na području Donje Bande. Dakle, radi se jutros o puknuću jednog koljena na PVC cjevovodu. Taj cjevovod nije sastavni dio ovih radova aglomeracije kroz Orašac i nekakva je, plan je naš kroz iduću godinu i taj predmetni cjevovod kroz našu vlastitu investiciju da se zamijeni. Dakle, kroz aglomeraciju se zamijeni praktički svi cjevovodi od PVC-a. Ovaj je nekakav izuzetak. Malo su radovi u zahtjevnom dijelu prometnice, zato smo i dali obavijest, dakle, da se vozi alternativno. Radi se o zimskim, dakle, periodima kad je stvarno tamo i poprilično manja potrošnja. Dakle, nismo imali neke velike pritužbe. Ponavljam, ovo su nekakve stvari koje stvarno ne možete ispriječiti.